Godinu dana nakon što nas je razveselila novom Suprom, Toyota je ponudu proširila njezinim drugim modelom 2.0. Za razliku od prve, koju je Jura vozio prvo na španjolskoj harami, a zatim i na velikom testu na našim cestama, ovu ne pokreće trolitreni redni šestak sa 340 konja i 500 Nm, nego četverocilindarski turbo sa 258 konja i 400 Nm. Dosta manje, dakle, ali to ovdje ne znači nužno samo minus. Dapače, dvolitreni motor bitno je lakši i kompaktniji od šestaka, te je sa 100 kg i 2 cilindra manje postavljen bliže sredini auta. Zajedno s nižim težištem, Supri omogućava još lakše postizanje idealnog rasporeda mase i vrhunskih voznih osobina, dok se aktivni diferencijal na ovoj izvedbi, kao i adaptivni varijabilni ovjes, nudi kao opcija. Sve to, naravno, kaže teorija, a na praktični dio priče iz poznatih ćemo razloga morati pričekati. Umjesto vožnji iz prve ruke, koje smo trebali odraditi na španjolskim cestama i stazi, do normalizacije nam ne preostaje drugo nego vjerovati onome što tvrde u Toyoti. Ova Supra tako, osim još preciznijeg upravljanja i 400 Nm okretnog momenta, navode da postiže elektronski limitiranih 250 km na sat, kao i snažnija verzija. U kombinaciji s launch kontrolom i 8-stupanjskim ZF automatikom, koji i dalje ostaje jedina mjenjačka opcija, do stotke stiže za 5,2 sekunde. Dakle, niti sekundu sporije od trolitrene. Razlike su male i u izgledu, pa ih u unutrašnjosti praktički nema. Te kokpit i dalje kombinira elemente sportskog auta i funkcionalnosti ala BMW. A izvana se znakovi raspoznavanja svode na 18-inčne kotače umjesto 19-ica te 90-milimetarske kromirane ispušne cijevi umjesto 100-milimetarskih od brušenog čelika. Posebna edicija Fuji Speedway donosi kombinaciju bijele metalik boje, crvenih retrovizora i crnih 19-colnih naplataka, ali je ona u Europi limitirana na samo 200 primjeraka. I na kraju, početna cijena za Supru 2.0, koja se već može naručiti, a službeno bi u prodaju trebala doći u travnju, iznosi 469.000 kuna. To je za 121.000 kuna manje od verzije 3.0, pa je već i to dovoljan razlog da se nađe u cjeniku. A ako se i vozi tako dobro kako u Toyoti navode, tim bolje. Nitko sretniji od nas.